Pozdrav svima, ja sam ZZZ da bi došli u novu epizodu Krok Reka. U današnjoj epizodi imamo da vam pokažemo... Nešto novo! Tako je, to je data sa Christmas dekoracijama, ali pre nego što započnemo to sve, moram da je nešto što nisam nikad enchantovo, jer mi nije bilo potrebno i gle, ovo jem snagu dva ne salomio s 2, mislim ono, treba mi bolji bow. Bolj bolj. Tako da idemo prvo do Gagio i rampe preko puta ovog, ove reke i da se enchantujem. Po prethodnim epizodama vidim da vam se baš sviđa krokrek, tako da ono, ako hoćete još epizoda, obavezno bacite like i subscribeujte se na moj kanal, postanite deo krastavac genga. Oho, evo ga, enchanting tabla. Imam 33 level, tako da u suštini mogu da dva put enchantujem. Evo, jedan sam dobio samo ovo, to što je glupo. I imamo flame, da li ću dobijem još nešto, snaga 3. Dosta se loše enchantuju bowi, Ja mi da se više isplati da uzem da spajam bovovi i na kraju da dobijem nešto najbolje. hm, tako da ću to vjerojatno da uradim da odem do one farme, recimo. Hopa! I evo nas ovdje, i vidimo sad kakvi bow imaju ovdje, znači ovdje imamo snagu 1, nasolomio snaga 2, unbreaking 1, uff, imali nešto više snaga, dva, dosta loši bow i ovdje, tako da, ajde da odložim ovo enchantovanje, bit će potrebno malo više vremena da se nabave svi resursi za ovo. Znači, treba mi je 3, power 4 ili 5, da li da koristim infinity ili ovo drugo, još uvijek nisam siguran, i još mi treba par stvari. Ali to ćemo nekom drugom prilikom, danas idemo da tražimo pčelu Miju, <laughs> ne, šalim se, <laughs> nije to moja pčela, ja neću da je tražim jer nije moja. Danas pravimo novogodišnje dekoracije, Woo! Dakle, kao što vidite, dodali smo data do u kojem imate novi crafting table i preko kojeg možete da craftate evo recimo ovo drvo kao i mnogo mnogo drugih stvari I ja sam pripremio za danas stvari koje ćemo mi da kraftamo I ja sam danas pripremio stvari koje ćemo da kraftamo Znači ovo drvce kao što ste vidjeli je prilično onako jednostavno i mislim da i ne treba da stoji u kući Tako da hajde da ga srušimo i stavit ćemo ga ispred Znači ovo su neke novogodišnje dekoracijice koje ćemo da napravimo kao što vidite kad napravite ovako malo drvce ono se stavi u zemlju Ali kad ga stavite na blok onda bude veće Tako da ja bih ipak da bude ovako malo Tako da neka ga A hajde idemo šta ćemo da kraftamo sljedeće Malo drvce i to ukrašeno E to ukrašeno drvce ćemo stavimo recimo ovdje Pa ovo je baš malo Ok malo sam se zeznuo, ja sad ne znam kako ovo da pomerim Da slomim Imam drvce koje ne mogu da uništim e, super <laughs> zezno sam Ok drvce stoji ovdje ok Znači imamo novogodišnje drvce koje stoji ovdje Žao mi je. ne može nema negdje drugog. Idemo dalje znač koje mogu da se kraftaju kao na primjer može se napravi ovaj poklon mm, Christmas gift i možemo napravimo dva recimo njega tako da imamo dva poklončića ajmo te poklone da stavimo recimo tu i da mi nestane poklone gdje je moj poklon, Da mi je nesta poklon a ovo mi se definitivno ne sviđa, ne znam kako mi nestaju pokloni ovaj datapack definitivno ima neke problemčiće ajmo da prvoma stavimo, evo kao što vidite stavio sam ovde poklon Oh my god, zaista sam dobio nešto iz njega. Oh my god, gle koliko redstone sam dobio. Nisam znao da se dobijaju stvarno stvari. <laughs> Pravi se od diamond bloka, tako da nije jeftina stvar. Ali jedan sam očigledno izgubio, pošto ga ovdje nema, kao što vidite. I ja ne mogu nigdje da ga pronađem. A dobro, pretpostavljam da ćemo morati da napravimo novi poklon, samo malo. Ovdje je još jedan diamond blok, ljudi. <laughs> Tri diamond bloka sam potrošio za ovo. Nadam se da nećemo da diramo nikad ove poklone jer te želim da budu kao ukras i ne zapravo da ih otvorim. Ajde neka ih ovde. Znači eto ga neka ga tu poklon. Nećemo da ga otvaramo. Znači neka ga. A mi idemo da napravimo ostale stvari. Znači imamo također i ovo kao bit ću glup ali ja ne znam kako se ovo zove. Uglavnom ono čudo koje vi stavite na vrata. I ja ću to recimo da stavim. Uuu vidiš što fino. E sad mali problem što ja zaista ne znam kako se ovo razbije. I da li možda se ovo slomi nekako, mislim, tako sam ga stavio na pogrešno mjesto. Okej, okay, pronaš sam tool koji možete da radite s ovim, znači, ajde da vidimo kako to zapravo radi, da li može da se radi. Um, nešto mi ne pomaže baš. Ajde da li to radi na ovom malom drvcu tu. Oh my god, može da se rotira drvce a može li poklon? Ne, otvorio sam ga opet budalo! Neka ga tu poklon. Neću. Da ga otvaramo, znači. I plus nisam dobio ništa. Alo, rođače. gdje su moji pokloni, bre? Oh my ovaj data pek možda nije bila baš dobra ideja. <laughs> e, uspio sam da ga uvatim, nice. Znači, kad je već toliko malo drvca, ja da ga postavimo ovdje i da ga malo samo rotiramo, znači da ga bude ovako, da bude fino. Eto ga, imamo malo novogodišnje drvce. I ja imam ovo malo drvce da ukrasimo sa... <laughs> sa ovim malim stvarčicama ovdje. Eto, sad, sad, imamo taj kutak novogodišnji. Nažalost, ovo ne može nikako da se, po, da se promeni, nemam pojma. Ali to nije sve, postoji još stvari koje možemo napravimo, kao na primjer ovaj crveno-beli candy cane. E sad, kako se on postavlja, to zaista ne znam. Možda treba da visi na nekom zidu ili od ozgoda visi. Stvarno ne znam kako se ovo postavlja. Da, neke stvari mi nisu baš jasne. Možda stoji u atem frame -u, ali to mi se ne isplati baš. Treba bi da ga stavim na pod, jer sam vidio da može da se stavi, ali zaista ne ne znam kako. Možda mu treba veći prostor ili tako nešto. Ok, ću zbunjen, pošto ne znam čemu ovo služi, stavit ćemo ga ovako ovdje. Uuu, nadam se da vam se svidala moja tajna soba sa šporetima. Ovdje ću da sada držim krevet. Zašto? Zato što <laughs> trenutno jedino tu imam zatvoren prostor da mi ne može da mi uđe ni jedan mob, tako da eto da znate. Ovo mi je safe place. Idemo dalje, hajde da probamo da kraftamo neke druge stvari, pošto očigledno imamo neki problem. A, evo ga, Jumbo Candy Cane. Možda ovaj candy cane bio samo item, a ovaj možda možda se postavi. Pa, m, definitivno ga ne vidim. Um, da, definitivno ne vidim ovaj candy cane. Interesantan datapack, samo ću to reći. Znači, interesantno je, ali dosta baguje. Evo ga. <laughs> znači, morate ga postaviti o blok, očigledno. Znači, ne možete ga postaviti na pod, nego o blok. Znači, recimo da stavim blok pored, evo blok lišće i sada stavim ovo. Ej, sada to lepo radi. Ok, hajde da napravimo nekoliko komada ovih Jumbo Candy Cane-a. Kao što vidite, kad stavim dva sad, on će da mi nakrafta jedan i da me zezne. Tako da ne smete nikako, po ovoj za krok rek ljude, ne smete nikako više od jednog. Ovaj će malo da rotira. Neće it it da se rotira? What? It it ok, it it Primjer, sad sam izgubio ovaj Candy Cane, a ne znam kako sam ga izgubio. Pa od kako mi nestane? Možda ne sam da stojim na polu bloku. Zašto se meni ovo dešava? Ajde, please, sad nek radi. E, to, sada radi. <laughs> ne, razbio sam ga. Čekaj, čekaj. E, to, sad radi. Ok, odlično. Mali je problem što su ovo zaista data pek stvari i neće da stoje dugo. Pogotovo ako ih kliknete slučajno. Tako da, mora da se pazimo. Ali to nije sve. Mislim da postoji još par stvari koje nisam napravio. Ako uzmem vunu odavde, mislim da može da se naprave čarapice. Oh je, yeah! Crvena čarapica je da napravimo i zelenu. Ej, sada te čarapice bi trebalo staviti na šporet. A gde bolje mjesto za to nego u šporet sobu. Tako da, hajde da vidimo koji ili da ne dobiju nijedan, nego da ih stavimo stavim ovdje kao čarapice. Ajdemo kako ovo izgleda prvo. Znači, da stavimo ovo ovdje. I kao što vidite, čarapic izgleda tako. O, može, može, samo mora da se shift klikuje. Ok, odlično. Ne smo provalili. Hmm, ajde ipak da stavimo ove čarapice ovdje. Znači, stavimo jednu tu, jednu tu i crvenu u sredini. I sad tu imamo čarapice. Evo ga. Tada, postoje sam tri čarapice ovdje. Znači, sada tu očekujem da mi poklon dostavi da mraz. Ne! Uh, dobro, <laughs> dobro, okej, okay, idemo dalje. Pa dosta stvari, ali dosta ne rade kako treba. Tako da moraju igrači da se pripaze da ne dobiju neke gluposti kao što sam ja to uradio slučajno. Bojim se da ovaj datapack neće dugo biti na krok reku. <laughs> čim ga pipneš, slomi se. Znači čim ga pipneš i bojim se da može da se zezne na mnogo načina. Ali šta znam, fino izgleda ono. Mislim, gledaj ovaj Candy Cane-ove. Znači, ovaj je kao drvored. Samo nije drvo. Za sljedeću stvar mi je potrebno dodajem do one tamo paline sa snegom. Zato što mi treba sneg. Zato što sad ćete da pa Znači, morao sam iskopa malo snega. <laughs> da bih napravio šta se pravi od snega. I ga repu. Tada, evo ga, sneško belić. E sad, da taj sneško, opet ne znam kako se stavlja. Omg, oh jel mene neko zezade da je ovo Sneško Bjelić? Pa zašto? Sam morao da ga pravim onako. Jel nije moglo nekako da... Do... on zapravo se ne pomera. Kako ga staviš, tako ostane. Mogu li da ga rotiram neke? <laughs> Please, treba mi Sneško i da se slomi. Ubio sam ga. Aaa, dobio sam ga nazad. Nice. Ok, ovo je cool zapravo. Znači, mogu da uzem da stavim ovog Sneška belića, recimo... Znači, recimo mogu ovog Sneška belića da stavim ovako. On će se kao što vidite da se rotira. I da ostane tako, tako da sa strane možemo da stavimo NPR Sneg. yeah <laughs> Da, stavio sam snag, znak stavio se neke blokovi i tako dalje. Da li možemo da njemu da stavimo možda helmet ili chestplate? Hajde da idem s ovim mojim chestplateom odavde i da da stavimo da vidim kako će da izgleda to i da li to može da se namizati. Ako može bilo bi smešno, ali da, mislim da ne može. Pa dobro, jemo sneška. I još jednu stvar, a to je venac koji nismo napravili zato što sam ja ga pomešao sa nečim drugim. Znači evo ga venac, Christmas venac. venac. I njega ćemo stavimo recimo Kad bi mogo samo da srušim Oh my god srušio sam ga Nice E sad kad bi ga stavio oh, oh, vidi ga što je fino, vidi što je fino. A? A, reci, brate, reci kakva dekoracija, nema. Doktorirao sam ove dekoracije, znači, imam ovo, imam ovo, znači, ruš se prilično teško, morate da kliknete ovako, ali, ali možda se sruši. Uglavnom, sve postavljajte na blok, znači, ovo ovaj neki Christmas decorations data pack. I eto, da, morate se paziti da ne kliknete slučajno negdje da ne treba, kao što vidite, kao što sam ja to uradio, jer će da nestane drvo. Da, znači, da, ovo malo drvce radi tako što gdje god da klikneš, on ga postavi. Dok, recimo, ovo Ок, okay, до крајци има ово велико дрвце, може да Može. Znači imamo dva načina postavljanja ovog velikog drvceta. Jedan način jest da namestimo ovako. Znači morate namestiti na blok da bi se to napravilo da bude malo veće drvce. A možete napraviti ovako malo drvce koje će bude manje. Ako slučaju je zanimljiv data pack. Pse, ne znam koliko će stvarno dostane, Zato što dosta baguje. A i ovi pokloni su malo previše opet za Znači ja sad ću da potrošim poslije dijamante bukvalno. Znači u suštini napraviš diamond. Znači u suštini napraviš papir. Napraviš diamond blok i onda umotaš taj diamond blok u papir. Ali opet dva put sam izgubio. Znači dva put sam ja izgubio ovaj moj Christmas gift. Sramota mislim, samo ću to reći. Još plus, evo reci, npr. Ja ću da ga stavim sada ovdje. Znači gledaj sad, znači tu ću da ga stavim. Stavim ga tu. Šta će da se desi? Neko će doći da ga klikne. I šta će da se desi? Uh, ima da pukne i da se otvori i da se dobiju neki gluposti. Mislim, ja bi prvi kliknuo da neko to postavi u bazu, ja bi prvi kliknuo. Tako da ono, skroz razujem ljude koji će da mi kliknu da mi unište to, ali nemojte, please. Tada, ukrasio sam svoj ulaz. Eto ga ljudi, hvala na gledanju ove ovaj epizode, bila je kratka, ja mislim, ali pokazao sam sve što se tiče Christmas dekoracije koje smo ubacili. E, primetio sam da može da se napravi i ovo, znači kao neki da umotaš crvenu boju u ovo i kao što viditeš, dobiješ Christmas tree decorations, sada kako to radi, možda Možda treba da se klikne na drvo, <laughs> ne, neće, a možda treba da srušim drvo i da spojim to i drvo i da će onda sad da dobijem to. Ok, malo sam se zeznuo, da dekorišete drvo treba da bacite <laughs> dekoracije na drvo, što ima smisla, realno. Tako da, evo, dekorisio sam drvo i sad izgleda ovako. Tako da, eto, hvala na ljudi na gledanju ove epizode, <laughs> nadam se da ste oživali, vi se vodili od narednih epizoda, a do tada, živi bili i gili gili.